U 2018. godini Crna Gora je uspješno ostvarivala sve svoje vanjsko-političke prioritete. Otvorili smo pretposlednje poglavlje prošle godine u našim evropskim integracijama. Spremni smo da otvorimo i posljednje u narednoj godini i da počnemo aktivno zatvaranje poglavlja na našem putu prema EU. Ponašali smo se kao odgovorna članica NATO-a i tako smo u alijansi prepoznati. Bili smo pouzdan partner i dobar susjed u našem regionu, pomažući druge zemlje u njihovoj euroatlantskoj agendi. Svi ovi prioriteti bit će nastavljeni u narednoj godini i vjerujemo da ćemo postizati uspjeh i dalje.